Vrlo, vrlo zanimljivo. Vrlo, vrlo zanimljivo. Moram vam reći da dugo ovako nešto nisam vidjela. Izgleda da ovaj vaš kanal Kreativna iskra, je li tako? Kreativna iskra, da je vrlo, vrlo sadržajan i uspješan. A drugo što sam vidjela još zanimljivije jest da će sljedeće godine biti čak i uspješniji. Tako da vam mogu odmah unaprijed čestitati.